priključaka internetu, no male sredine zaostaju. Problem će im biti i dolazak optike koja je zapela i prije nego što je uopće krenula. Antonija Zavada. Dolazak brzog interneta skupina mladića iz Pitomače nije mogla čekati. Prije 5 godina uložili su vlastitu bežičnu mrežu u selima gdje se još i danas koristi modem. Bez brzog interneta danas jednostavno nema funkcioniranja, danas svi ovisimo o internetu, tražimo informacije na internetu, a sa modemom danas jednostavno se više ne može spajati na internet, ne može se koristiti internet, ne možemo tražiti informacije. U Slavoniji većina županija broji manje od 10 širokopojasnih priključaka na 100 stanovnika. To je dvostruko manje nego u Zagrebu, koji je pak blizu europskog prosjeka. Situacija je dobra u Istri te u Primorju, gdje je Carnet popravio prosjek na malim otocima. Meni je moj kompjuter služio jednostavno kao jedna pisaća mašina. Jer dok smo imali taj spori internet, to je bilo nemoguće doći do nekakvih podataka. I jednostavno sam osjećala se onako na neki način zapostavljeno i jadno. Za razvoj i život otoka internet je od nemjerljive važnosti. Možete si misliti što njima znači sad kad mogu u školi ili kod kuće koristiti pristup internetu. To je više nego da ste otvorili prozor koji je bio zatvoren dugo godina. No tehnologija koja u dijelove Hrvatske tek treba stići već zastarjeva, a buduća optička nit mora se prvo ispetljati iz pravnog klupka države i THT-a, koji čeka s gradnjom zbog nepovoljnih uvjeta iznajmljivanja infrastrukture drugim operaterima. One obaveze koje danas imamo na postojećoj bakrenoj infrastrukturi ne mogu biti automatski primjenjive na infrastrukturi koja još ni ne postoji, koju tek treba izgraditi, koju tek treba investirati. Država o mehanizmu regulacije još promišlja, pa bi budućnost interneta opet mogla biti u rukama entuzijasta. Kao i mnogo toga u Lijepoj našoj. A upravo su